Lijep pozdrav svima. Pred nama je otkrivanje matemagične zemlje u 6. razredu. Lav Nikolajević Tolstoj je zapisao, neki matematičar je rekao da zadovoljstvo leži ne u otkrivanju, nego u njenu traženju. Ove ćemo godine biti detektivi u 6. razredu i otkriti mnoge istine koje će nam pomoći lakše se snaći u životu. Matematika ima hijerarhijsko-logički redoslijed i ono što ste učili u 5. razredu treba će u 6. razredu, pa će nam znanje 6. razreda biti osnova za matematiku u 7. i 8. razredu te bitna podloga za nacionalne ispite u 8. razredu. Nakon toga će nam osnovnoškolska matematika biti kvalitetna baza za srednjoškolsku matematiku gdje ćete puno toga ponavljati iz osnovne škole te nadograditi složenim sadržajima u srednjoj školi. Zato idemo korak po korak, sat po sat, dan po dan i doći ćemo do vrha. Budite uporni i strpljivi u radu, na nastavnim satovima u tišini pratite što se radi, pitajte sve što nije jasno, pišite zadaće, rješavajte zadatke. Jedini način kako vježbati matematiku jest uzeti zadatke, papir i olovku i rješavati ih. Matematika se ne uči, matematika se radi. Kako su povezane matematičke teme u 5. i 6. razredu? U 5. razredu imali smo cjeline, djeljivost prirodnih brojeva i razlomci, a u 6. ćemo imati nastavak priče o djeljivosti prirodnih brojeva, što će nam trebati za računanje s razlomcima. Kada smo radili geometriju, ponavljali smo znanje o trokutu, te vrstama trokuta obzirom na duljine stranica i veličine unutarnjih kutova, a sada nam slijedi cijela cjelina posvećena samo trokutu, gdje ćemo učiti o veličinama unutarnjih i vanjskih kutova, površine trokuta, još puno trokutastih tema. Trokut pak će nam biti temelj znanja za četverokut kojim ćemo završiti 6. razred. Augustus de Morgan je rekao, pokretač matematike nije zaključivanje, nego mašta. Mašta može svašta i odvešće nas u brojne zanimljive geometrijske kutke. U 5. razredu slovom n označavali smo prirodne brojeve. Njima ćemo dodati negativne brojeve i dobit ćemo novi skup brojeva koji ćemo zvati cijeli brojevi i označavati slovom z, prema njemačkoj riječi zahl, što znači broj. U 7. razredu nam slijede racionalni brojevi, u 8. razredu iracionalni i realni brojevi. Svaki razred malo po malo proširivat ćemo skupove brojeva. U srednjoj školi slušat ćete o kompleksnim brojevima, zato je bitno u osnovnoj školi naučiti osnove. U 5. razred krenuli smo algebarskim izrazima, pa ćemo njima sada s desne strane jednakosti dodati brojeve ili nove algebarske izraze i dobiti linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom. U 1. razredu učili ste vezu zbrajanja i oduzimanja, u 2. vezu množenja i dijeljenja i sve ćemo to trebati u 6. razredu. Zato dobro ponovite nazive brojeva kod zbrajanja, oduzimanja, množenja i dijeljenja. Srž matematike čine konkretni primjeri i konkretni problemi, tako je rekao Paul Halmos. Gdje će nam sve ovo gradivo iz 6. razreda trebati u životu? Ili klasično učeničko pitanje, zašto uopće učimo matematiku u 6. razredu? Prije svega učimo biti uporni i strpljivi, učimo se redu i ustrajnosti, učimo i kako učiti, rad treba biti precizan i pregledan, učimo biti samostalni, odgovorni i uredni. Usvajanje matematičkog znanja potrebno nam je za razumijevanje događaja u prirodi i društvu. Matematika nas osposobljava za nastavak školovanja i primjenu osvojenog znanja u životu. Učimo se i korektnom ponašanju, jer kralj je čovjek od ljudi kad se umije vladat. Još je davno pisao hrvatski pisac Marin Držić prije više od 5 stoljeća. A gdje će nam konkretno trebati matematika u životu i ono što učimo u 6. razredu? Evo nekoliko praktičnih zadataka koji su vezani uz gradivo 6. razreda. Ako cvjećarka ima 150 ruža, 200 tulipana i 250 ljiljana, koliko može složiti najviše istih bugeta? U 6. razredu tražit ćemo najvećeg zajedničkog dijelitelja brojeva i označavati ga velikim slovom D. A za brojeve 150, 200 i 250, to je broj 50, i cvjećarka može složiti 50 takvih buketa. Čekaju nas i omjeri, pa kad ćete kuhati palentu, recimo kod kuće, u uputama piše da je omjer palente i vode 1:4. Uzmemo li 100 grama palente, trebamo znati da nam treba 4 puta više vode, što je 400 grama vode, a to je zapravo 4 decilitra vode, jer vodu nećemo naravno vagati, već nam treba njen volumen. Vodna masa 1 kg ima volumen od 1 litre. U 5. razredu uveli smo razlomke, a u 6. razredu ćemo računati s njima kao s prirodnim brojevima u 5. razredu. Čeka nas zbrajanje, oduzimanje, množenje i dijeljenje razlomaka. Ako imamo 6 paketa krumpira mase 3,1 kg, pa nas zanima u
ukupna masa, znamo da je 6 puta 3 18, pola od 6 je 3 i ukupna je masa 21 kg. Koliko čaša od 1/5 litre možemo napuniti s 4 litre soka? Trebamo 4 podijeliti s 1/5. 1 litru soka možemo rastočiti u 5 čaša, a 4 litre soka rastočit ćemo u 20 čaša. Odmah spominjemo i proporcionalne veličine što nas čeka u 7. razredu. Koliko puta više imamo soka, toliko puta ćemo trebati više čaša. Odnosno koliko se puta poveća jedna veličina, toliko se puta poveća i druga veličina. Kod trokuta ćemo se baviti kutovima, konstrukcijama i sukladnošću, a zadatak iz svakodnevnog života možemo naći u vezi s površinom trokuta. U 5. smo razredu učili da je površina pravokutnog trokuta jednaka polovini umnoška duljina kateta, jer je pravokutni trokut zapravo polovina pravokutnika. Sličnom ćemo logikom doći do formule za površinu trokuta, gdje ćemo množiti duljinu stranice i duljinu visine na tu stranicu, te taj umnožak podijeliti s 2. Primjer iz života, ako radimo fasadu kuće, ako krov naše kuće ima oblik jednakokračnog trokuta, što je često, s osnovicom duljine 6 metara i visina je duljine 4 metra, površina tog dijela kuće bit će jednaka 6 puta 4 podijeljeno sa 2, 24 podijeljeno sa 2 je 12 i površina je 12 metara kvadratnih. Cijele brojeve, odnosno skup Z, često srećemo u životu. Njih čine pozitivni brojevi koji znamo kao skup prirodnih brojeva, a sada ćemo dodati i negativne brojeve. Van je primjerice temperatura zimi minus 6 stupnjeva Celzijusa ili vodostaj rijeke minus 123 cm. Imamo li na računu stanje minus 400 eura i dobijemo plaću 2000 eura, novo stanje će nam biti 1600 eura. Linearne jednadžbe s jednom nepoznanicom bit će cjelina u kojoj ćemo se sretati s dosta zagonetki i zadataka riječima. Trebat ćete pažljivo čitati, promisliti, postaviti zadatak, riješiti ga i provjeriti rješenje. Trebat će vam upornosti i strpljivosti. Često ćemo za nepoznati broj koristiti oznaku X koja će nam biti od velike pomoći da iz tekstualnog zadatka dobijemo matematički zapis i tu jednadžbu ćemo rješavati. Primjerice, zadatak u košari 80 kuglica i plavih je 3 puta više nego zelenih. Označimo li s X zelene kuglice, tada je plavih 3X i imamo zapis X plus 3X jednako 80. Znamo iz 5. razreda zbrojiti lijevu stranu, imamo 4x jednako 80 i x je jednako 20. To znači da imamo 20 zelenih kuglica i 60 plavih kuglica. Od četverokuta poznajete kvadrat i pravokutnik. Sad nas čekaju nova saznanja o zbroju mjera kutova u četverokutu, što će biti samo nastavak priče o trokutima, paralelogram i površina paralelograma, što pak će biti nastavak priče o površini pravokutnika i kvadrata iz 5. razreda. I za kraj još ovo, savjeti za 6. razred. Svi koji su uspješni imaju san i rezultate postižu djelujući. Najbolje učite čineći. Vaša najveća imovina prilikom učenja jest pozitivan stav. Pitajte, u rječniku osobe koja uči najbolja je riječ od 7 slova. Istaknite ključne riječi. Vježbajte, vježbajte i vježbajte. Redovno ponavljajte i pravite preglede. Igrajte matematičke igre, ispitujte sami sebe, poučavajte druge. Ključevi za budućnost su dobro razvijeni um, strast za učenjem i uporaba znanja. Sretno u 6. razredu u istraživanju nove matemagične zemlje.